Lijepi pozdrav. Ovo je najveći izazov osobama sa kojima radim kroz moj mentorski program Zrela veza. One znaju da su sposobne i vrijedne. Ipak, u praksi se ponašaju drugačije, a da toga nisu svjesne. Od svih procjena koje donosiš u životu, procjena sebe je jedna od najvažnijih, jer o njoj ovisi kako ćeš se ponašati u ljubavnim izazovima. Osjećaj vlastite vrijednosti podrazumijeva da zaslužuješ ispunjenje u ljubavi, a to znači da se ne daješ ispod cijene i da nećeš ostati jako dugo na istom mjestu u pasivnosti nakon ljubavnih razočaranja, nego da ćeš se s vremenom ponovo angažirati na romantičnom planu. Pošto nitko nikad nije promijenio na bolje ljubavni život, a da prije toga nije sebe uspio vidjeti očima promatrača, predlažem, gledaj na sebe u dosadašnjim iskustvima sa suosjećanjem i radoznalošću. To će ti koristiti jer ćeš lakše shvatiti svoje odluke u prošlosti i bolje se upoznati. Kada imaš neki izazov, a dakle naročito izazov na ljubavnom planu, predlažem nemoj o njemu razgovarati sa osobama koje imaju isti izazov. Biće ti još teže, jer od njih možeš dobiti samo potvrdu kako je nemoguće bilo što promijeniti, kako nema izlaza i to će te unazaditi, otežati ti sve. Predlažem, pričaj sa osobama koje su imale isti izazov kao što ga imaš ti sada, u ljubavi i riješile ga same. Jer one znaju točan put, znaju izlaz. Jedna sam od njih. Uspjela sam sama doći do osjećaja vlastite vrijednosti i od osobe sa strahom i nesigurnošću nakon propalih brakova, ljubavnih razočaranja, postala sam osoba koja zna da vrijedi i koja živi sretne odnose. I zato, ne samo da ti želim pomoći, nego te vodim provjerenim putem do novog početka i pobjede u ljubavi, do veze koja će trajati. To od tebe traži spremnost pogledati se očima promatrača, ponovo procijeniti vlastitu vrijednost i naučiti prihvatiti i prema potrebi nadograditi ono što kao promatrač vidiš. I koliko god da ti se to sada činilo strašnim, uopće nije tako kada kreneš. I ne moraš se sada osjećati spremno na to, spremnost dolazi uvijek putem. Da li se možeš vidjeti kao osobu koja osjeća da vrijedi povezivanja, pažnje, ljubavi? Kad se tako osjećaš, onda se tako i ponašaš. To što se sada ne osjećaš tako, poziv je na promjenu, prihvati. Traži nove dokaze da je novi početak u ljubavi ipak moguć i za tebe, jer taj osjećaj vlastite vrijednosti ćeš pronaći ako ga tražiš, a možemo ga tražiti zajedno. Sa traženjem dokaza to izgleda ovako. Uvijek ćeš naći dokaze za ono za što ih tražiš, jer mozak uvijek traži dokaz da je u pravu. Pa ajmo to iskoristiti. Gdje možeš tražiti te dokaze? Fleksibilnost za promjenu nastaje kada si dozvolimo promijeniti mišljenje, a onda se učimo mijenjati kroz iskustvo. No, iskustvo se ne može promijeniti iz prvog pokušaja. Dakle, nikada iz prvog, ali iz njega se samo i uvijek, dakle, počinje mijenjati. Zato ajmo napraviti plan u kojem ćeš dokaze tražiti na dobrom mjestu kako bi prvo iskustvo u kojem si daješ dozvolu promijeniti mišljenje donijelo nove dokaze da je novi početak i pobjeda u ljubavi moguća i za tebe. U jednom razgovoru kao maloj besplatnoj konzultaciji dođimo do tih dokaza i do slike veze koju želiš živjeti. Jer dok ne znaš što želiš, ne znaš kamo ideš. Prijava na linku u opisu videa za taj razgovor. Za novi početak u ljubavi potrebno je prihvatiti rizik. U tom smislu smatram da je najveći rizik onaj kojeg ne prihvatiš. Jer mi nismo ono što želimo, mi smo ono što radimo.
Zato ono što ću ja uraditi, jer želim i stvarno dajem podršku i pomažem ljudima da to postignu, dođu do novog početka u ljubavi, do pobjede u ljubavi, zato ću ja sada pokloniti izuzetan bonus za prvih 5 novih prijava u moj online program Zrela veza, a to je mojih dodatnih mjesec dana angažmana gratis. Info o programu na linku u opisu profila. Hvala što smo se družili u 2023. godini. Nadam se da ćeš u 2024. godini doći do onoga što želiš, a prilično sam u to sigurna ako krenemo zajedno na put kojeg sam ja prošla i možeš proći i ti prema novom početku u ljubavi i prema pobjedi u ljubavi. Sve najbolje, družimo se, čitamo se, slušamo se. Ćao!